Pad s vrha na dno. Moraš prodati kuću. Marta, otvori Marta! Gospodin Novak će vjerojatno biti osuđen. Ne, možda najbolje da ja preuzmem Martinu poziciju na neko vrijeme. Otkriće tko je. Pa ti znaš da sam i uz tebe 100%. Šimun je to sve zakuhao i Šimun nek odgovara. Rekao da vas ne želi vidjeti. I što spreman učiniti? Uživaj u kuću. Za svog bližnjeg. Martino vrijeme je završilo. Šimune! To je smislio neko puno lukaviji. Sjene prošlosti od ponedjeljka do petka u 20.15 na RTL-u. Gledajte novu epizodu 24 sata prije prikazivanja na televiziji. Vojo!